Ja i dobro došli na moj kanal. Danas ja pravim pitu, to jest malo drugačiju pitu u kalupu za mafine. Ovdje imam 4 jaja u koje ću dodam malu kaškicu soli i izmutit ću. Kada sam izmutila jaja, dodat ću svježi sir. Dodat ću pola kilograma svježeg sira. Sada ću da dodam jednu pavlaku i sve to da promiješam. Dodajem pola praška za pecivo i dodat ću 100 ml kisele vode. I sve ću to ponovo da izmiješam. Smjesu sam napravila, a ovdje imam pola kilograma kora za pitu koje ću da isjeckam ovako sitno i dodat ću u smjesu. A vi možete da pokidate kore rukom ako želite. Kada sam isjekla kore za pitu, sada ću to sve lijepo da promiješam i napravim smjesu. I sipat ću u kalupe. Sada ću da sipam u kalupe. A vi ako koristite silikonske kalupe, bilo bi poželjno da stavite ove papirne korpice zbog lakšeg korištenja. Ove pitice su vam idealne za doručak ili užinu za djecu i brzo se pravi. Kada sam napunila korpice, sada ću da pospem sa susamom. I stavit ću ih u rernu da se peče. Ja sam rernu već zagrijala na 180 stepeni. Peće se neki 15 minuta. Pitice idu na pečenje. Pitice su se gotove. Pekle su se 17 minuta na 180 stepeni. Pogledajte kako su mekane i fine. Spremne su za posluživanje. Ja se nadam da vam se dopao recept. Isto se tako nadam da ćete probati napraviti ove pitice u kalupu za mafine. Pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ili ne. Prijatno!